Dobar dan. Dakle, nastavit ću sa time da vam, kao što već znate, svjedočimo izuzetno širokoj podršci kako udruga civilnog društva, tako i građana i građanki Republike Hrvatske Mireli Čavedi, što govori da to nije samo njezina borba, nego je to borba sada već široke fronte žena u našoj državi. Mi s ovoga mjesta ponavljamo svoju ljudsku i žensku solidarnost s Mirelom Čavajdom i ponovno joj zahvaljujemo na hrabrosti i nevjerojatnoj snazi što je u sigurno najtragičnijem trenutku svoga života imala snage izaći u medije i boreći se za sebe, bori se istovremeno za prava svih žena u ovoj državi i u takvoj situaciji. Ona mora slušati nepojmljive izjave o kojima su govorile moje kolegice, tri najmoćnije čovjeka u hrvatskoj medicini, a to su ministar Beroš, ravnatelj Čorušić i dekan Orešković. Oni koji umjesto da se drže slova zakona i umjesto da se drže medicinske znanosti, oni koriste taj trenutak za svjetonazorske poruke. Mi možemo samo zamisliti koje dodatne patnje uzrokuju Mireli Čavajdi u ovom trenutku. Mirela Čavajda nije prva. Po informacijama iz Slovenije i podacima, svake godine desetak žena odlazi u Sloveniju sa takvim problemima, jer je u Hrvatskoj im je onemogućeno zakonsko pravo na prekid trudnoće kada su u pitanju medicinski razlozi. Slovenija ima potpuno isti zakon kao i Hrvatska. No, u Sloveniji se zakon i poštivanje ženskih i ljudskih prava tamo su jači od svjetonazora. I žene bespogovorno dobivaju medicinsku skrb i zaštitu potrebnu u tako teškim i tragičnim trenucima. U Sloveniji ima 400 ginekologa, a ima samo 10 kojih se pozivaju na priziv savjesti. U ovom trenutku mislim da se isto tako trebamo prisjetiti strašnog slučaja Anjaške T. Poljakinje. Poljska je poznata po tome da ima jedan od najrestriktivnijih zakona o pobačaju u Europskoj uniji. Anjaška T. je nosila blizance. Jedan fetus je umro. Nije joj dozvoljen prekid trudnoće. U utrobi je držala 7 dana mrtav fetus, dok nije prestalo kucati srce drugog fetusa. Trebalo je još 2 dana, tek tada joj je omogućen prekid trudnoće. Anjaška T. nakon 3,5 tjedna je umrla. To je žena koja je žrtva takvih restrikcija kada se radi o pobačaju. Da li smo mi sigurni da se Mireli Čavajdi to ne može dogoditi? Po svim informacijama koje su izašle u javnost i dokumentima, radi se o takvim malformacijama ploda da je moguće da se to dogodi. I moguće su smrtne posljedice i za majku. Tko će biti onda odgovoran? Tko će biti odgovoran? I tko će toj obitelji vratiti život? Mi ne smijemo dozvoliti da se takvi slučajevi događaju u Hrvatskoj. Mi naprosto to ne smijemo. Mi imamo pozitivan zakon u kojem je sve jasno određeno za ovaj slučaj. Mi u Hrvatskoj trenutno imamo 60% ginekologa i ginekologinja koji se pozivaju na priziv savjesti. Većina tih liječnika, naročito onih starijih, prije 10 godina nije imala priziv savjesti. Svakako na tu, da kažem, epidemiju priziva savjesti utjecala je i društvena atmosfera i vrijednosti koje se u ovom društvu potiču. Ili, bolje rečeno, ne vrijednosti. Zabrane pobačaja u Hrvatskoj nema,
ali zlouporabom priziva savjesti nastoji ga se učiniti potpuno nedostupnim. A tko je vodio bolnice? Tko je bio na poziciji moći? Kakva su se ponašanja motivirala? Tko je uostalom danas na poziciji moći? Pogledajmo samo Beroša, Čorušića i Oreškovića. To što izjavljuje je nespojivo sa zdravim razumom, sa zakonom, s medicinom, solidarnošću, sućutnošću. I treba jasno reći da borba za zdravlje i borba za ženska prava jest borba protiv HDZ-a. Jer ovako stanje nije slučajno. Stanje u kojima je trudnicama ugrožen život, u kojem im sustav odbija učiniti zahvat na koji imaju zakonsko pravo. Ponavljam, zakonsko pravo. To nije slučajno. To je rezultat 30 godina direktnog djelovanja HDZ-a i njihovog političkog kadroviranja po bolnicama. I dok se ne riješimo HDZ-a, nećemo imati osiguran prekid trudnoće i potpunu zdravstvenu zaštitu žena u skladu sa zakonom. I poručujemo da ćemo iskoristiti sve mogućnosti saborskog poslovnika da se prisili vladu da konačno postupi po odluci Ustavnog suda, vladu i premijera koji je toliko neinformiran i nezainteresiran da kaže da svaka bolnica u Hrvatskoj vrši pobačaj. Što mi svi vrlo dobro znamo da nije istina. Naprosto nije istina. Izborit ćemo se da zakon i ljudska i specifično ženska prava budu iznad svjetonazora, kako se slučaj Mirele Čavajde više nikada ne bi ponovio, kako niti jedna žena više ne bi morala prolaziti ovakvu patnju zbog torture sustava koji se ne drži zakona, nego se nameće jedan svjetonazor. Hvala.